Wolfgang Amadeus Mozart. Poznate mudrosti i citati. Ljubav, ljubav, to je duša genija. Sve na čemu insistiram i ni na čemu drugom, jest da pokažeš cijelom svijetu da se ne bojiš. Šuti ako želiš, ali kada je potrebno, govori. I govori tako da će ljudi to zapamtiti. Govoriti dobro i elokventno velika je umjetnost, ali jednako je velika umjetnost znati pravi trenutak za stati. Pogrešno je misliti da mi je bavljenje mojom umjetnošću postalo lako. Uvjeravam te, dragi prijatelju, niko se nije toliko posvetio proučavanju kompozicije kao ja. Nikada ne legnem noću, a da ne pomislim da, mlad kakav sam, možda neću doživjeti još jedan dan. San, ta mala kriška smrti, kako je samo prezirem. Umjetnost je izrada ideja. Strast, nasilno ili ne, nikada se ne smije izraziti da prijeđe granicu ukusa. A glazba, čak i kad smo u najstrašnijim nevoljama, nikad ne smije zadavati bol ušima, nego nam treba laskati i zavoditi nas. Zahvaljujem Bogu što mi je velikodušno poklonio mogućnost da naučim da je smrt ključ koji otvara vrata naše istinske sreće. Ne obraćam pažnju na tuđe pohvale i osude. Ja jednostavno slijedim svoja osjećanja. Glazba nije u notama, nego u tišini između. Kada sam potpuno sam, potpuno sam, ili tijekom noći kada ne mogu spavati, u takvim prilikama moje ideje najbolje i najobilnije teku. Odakle i kako te ideje dolaze, ne znam, niti ih mogu prisiliti. Želio bih znati iz kojeg je razloga besposlica toliko popularna kod mnogih mladih ljudi da ih je nemoguće odgovoriti od nje bilo riječima ili kaznama. Vjerojatno misle da zato što sam tako malen i mlad, ništa od veličine i klase ne može izaći iz mene, ali uskoro će saznati. Nisam nepromišljen, već sam spreman na sve i kao rezultat toga mogu strpljivo čekati što god budućnost nosi i moći ću to podnijeti. Znate da sam uronjen u glazbu, da tako kažem, da cijeli dan razmišljam o njoj, da volim eksperimentirati, proučavati, razmišljati. Naše bogatstvo, koje se nalazi u našim mozgovima, umire s nama. Osim ako nam, naravno, netko ne odrubi glavu, u tom slučaju nam i onako neće trebati. Oprostite mi, veličanstvo, ja sam vulgaran čovjek, ali uvjeravam vas, moja glazba nije. Budući da je smrt, kada je pobliže razmotrimo, pravi cilj našeg postojanja, tijekom posljednjih nekoliko godina uspostavio sam tako bliske odnose s ovim najboljim i najiskrenijim prijateljem čovječanstva, da mi slika smrti ne samo da više nije strašna, nego je doista vrlo umirujuća i utješna.